Prosječan čovjek dnevno udahne 11.000 litara zraka. To je oko 15,9 kg zraka. Moramo disati zrak jer se u njemu nalazi kisik, a kisik treba našim ćelijama da bi živjele. I ne samo našim, gotovo sva živa bića, osim nekih vrsta bakterija, trebaju kisik iz zraka ili vode. Sad zamislite, šta se događa kada taj zrak nije čist, nego je zagađen, pa uz kisik unosimo i različite tvari koje nam ugrožavaju zdravlje. Upravo to se dešava kada udišemo smog. Šta je to smog? U toku zimskih mjeseci u nekim BH gradovima zapažamo pojavu smoga. To su oni dani kada je sve sivo i ne možete skoro ništa vidjeti i kada nas upozoravaju da se ne bismo trebali puno kretati. Smog je smjesa zraka i još nekih gasova te čvrstih čestica poput čađi. Međutim, ako u zraku nema čađi i vidljivost je dobra, to opet ne znači da je zrak čist. Riječ smog sastavljena je od engleskih riječi smoke, dim i fog, magla, i smog jeste upravo to, magla sa dimom. Neki gradovi imaju ograničen protok vazdušnih strujanja jer se nalaze u kotlinama, okruženi brdima i planinama, te je normalno da se uslijed nekih atmosferskih prilika stvara magla u kotlinama. Međutim, kada se u toj magli zbog niza naših aktivnosti nađu još i čestice čađi te niz drugih zagađivača, magla postaje smog. Smog je smjesa raznih zagađivača koja se stvara pod određenim atmosferskim uslovima. Ova smjesa uključuje čestice veličine 2,5 do 10 mikrona, takozvane particulate matter, te se ove čestice u ovisnosti o dijametru skraćeno obilježavaju kao PM2,5 i PM10. Ova komponenta smoga ima promijenjen sastav, a mogu je činiti čestice različitih anorganskih soli i metala, organske molekule te mikrobi. Plinovitu fazu ove smjese čine ugljen, monoksid, razni oksidi nitrogena te ponekad i oksidi sumpora i ozon. Upravo su PM ona komponenta smoga koja se često označava kao lebdeće čestice. Poseban oblik smoga je i fotohemijski smog koji nastaje uslijed djelovanja UV zraka na ozon, okside nitrogena te razne organske spojeve prisutne u zagađenom zraku. Na naše zdravlje smog djeluje tako što izaziva iritaciju disajnih puteva, kašalj, pogoršava zdravlje oboljelih od astme, izaziva oštećenje pluća pri dugotrajnom izlaganju, iritira oči, može izazvati upale očnog kapka i oka te iritira kožu, povećava rizik od oboljevanja od karcinoma. Trudnice koje su bile izložene smogu mogu roditi djecu sa defektima, autizmom i smanjenom tjelesnom masom pri rođenju. Dakle, kako nastaje smog? Industrijski smog kakav nastaje u gradovima poput Zenice, Tuzle i Sarajeva, ali i u drugim mjestima kod nas, nastaje uslijed kombinacije atmosferskih prilika i ljudskog faktora. Glavni izvori čestice i gasova koji stvaraju smog su individualna kućna ložišta koja koriste takozvana prljava goriva, pogotovo ugalj niže kvalitete, zatim automobilski izduvni gasovi i industrijski gasovi. Gradovi koji su okruženi planinama su izloženi i fenomenu temperaturnih inverzija. Naime, logično je da topliji zrak bliže tlu je lakši i da ide gore, ali nekada se desi da je na planinama zrak nešto topliji i stvori kao jednu vrstu omotača koji ne dozvoljava da se zrak sa manjih nadmorskih visina diže. A upravo je taj zrak sa nižih nadmorskih visina zagađen. I onda se stvara dušek zagađenog zraka koji nema kuda da ide i ostaje danima u gradu. Zagađenje zraka se mjeri indeksom kvalitete zraka. Međutim, u različitim državama različiti nivoji zagađenja su znak za uzbunu. U Parizu nastupa uzbuna kada indeks i koncentracija polutanata u zraku iznosi 80, a u BH gradovima mjera zaštite nema ni kada ovi brojevi iznose 300. Dakle, šta mi možemo učiniti po pitanju smoga? Sami, vrlo malo toga. Možemo samo pobjeći na divan gradova u toku epizoda smoga i nositi odgovarajuće maske. Zajedno, mnogo. Kada je u Londonu 50. godina prošlog vijeka nastupila jedna katastrofalna epizoda smoga u kojoj su ljudi umirali, a saobraćaj bio zaustavljen, britanske vlasti su donijele zakon Clean Air Act, kojim se reguliše šta i koliko se smije ložiti, šta se ne smije ložiti. Regulisali su emisije zagađivača koji dolaze od automobila. Upravo to možemo i mi zahtijevati od vlasti da donesu razumne mjere i zakone.
Dakle, treba ograničiti upotrebu vozila koji imaju visoke emisije štetnih gasova, raditi na projektima energetske održivosti kao što su utopljavanje zgrada i sistemsko zagrijavanje, prebaciti se na grijanje koje je manje štetno po okolinu, insistirati na energiji vjetra umjesto termocentrala, čuvati šume, insistirati na nižim cijenama električne energije i plina za domaćinstva kako bi grijanje na struju ili plin bilo jeftinije, insistirati na efikasnijem gradskom prijevozu te postojanju zona u gradima gdje nije dozvoljeno kretanje automobilima, kontrolisanje gradnje objekata u skladu sa ekološkim standardima i bez remećenja protoka vazdušnih struja. Čak i u sredinama u kojima praktično nema smoga, kao što su to planine, ne možemo računati na to da nema utjecaja smoga. Stvari koje se dešavaju na jednom kraju planete ili države mogu imati utjecaj i na druge dijelove. Primjerice, zagađivači u zraku mogu biti uzrok kiselih kiša koje uništavaju šume, mogu utjecati na kvalitet vode te niz drugih stvari. Ovaj efekat je poznat kao butterfly efekat, prema priči unutar jednog predavanja američkog matematičara i meteorologa Edwarda Lorenza o tome kako treperenje krila leptira u Brazilu može izazvati tornada u Teksasu. Ovo je samo metafora toga kako na velikim skalama male promjene u nedeterminističkim sistema kakvi su to ekosistemi mogu dovesti do velikih efekata. Stoga, svi zajedno moramo misliti o posljedicama zagađenja kako zraka, tako i vode, te o očuvanju ekosistema.